Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar. Dobar. Dobar dan. Što za vas znači biti inovativan? Kako nastaju inovacije u vašoj kompaniji? Kako taj ekosistem kojeg ste izgradili uh, izgleda? Koji su njegovi ključni elementi, ako ih možete vrlo precizno definirati, da talenti, tehnologija, budžet, organizacijska struktura. Meni je cilj inoviranja u principu neki progres. Da napravimo nešto novo, da napravimo nešto, neku kreiramo neku vrijednost. Ne samo svrha sebe da si se stavimo labor, mi smo inovativni i, ovaj, i od toga živimo. Nego upravo primjenjivost te inovacije. Zanimljivost kompanije u kojoj ja radim, Philip Morris International, je u principu jedna jako odvažna odluka da disrapta samog sebe. Znači nije tako uobičajeno da jedna velika globalna kompanija koja je u industriji koja se stoljećima nije mijenjala, ovaj, odluči promijeniti ne samo način na koji radimo, nego odluči promijeniti i svrhu a uh, tako da to je sve bilo uh, bazirano u principu na jednoj snažnoj inovaciji koja je postignuta uh, tehnološkim napretkom ali i znanstvenim dostignućima. When we talk about the key prerequisites for the for the innovations uh, I would always say the budget is the last one. Yeah? Uh, I believe that uh, in the case uh, you have great ideas, you will always find the financing. and uh, uh, what are the cre uh, crucial benefits or uh, prerequisites for the innovation in the company is definitely culture. you know, you could bring a lot of talents, you could bring a lot of diversity in the organization. but if you deal in the old-fashioned way, in the, you know, uh, waterfall decision-making, you actually, you are not able to deploy all this uh, capacity and the knowledge in the organization. So. kao što ste spomenuli, 72% njih prema našem ovom poduzetničkom barometru što smo radili je inoviralo u zadnjih dvije, tri godine u razno raznim dijelovima svog poslovanja. I ono što je možda zanimljivo iz jednog drugog našeg istraživanja gdje smo iz globalnih 5000 kompanija, 100 top direktora, ovaj, intervirali i kad smo radili na kraju istraživanje, zapravo je zanimljivo da zapravo većina kompanija, mi smo ih nazvali Caterpillars, ovaj zapravo ostaju na svom putu i pokušavaju uh, iskoristiti ono, on, onaj biznis model koji, na kojem jesu i zapravo ne inoviraju. Znači većina. Tek mali broj kompanija pokušava malo koketirati sa inovacijom. Koliko god je to sad cool i, i svugdje prisutno. A onda onaj najmanji broj je zapravo onaj koji stvarno ide u disrapciju i pokušava otvorene tome. Imamo recimo uh, Great Minds uh, Scholarship. Uh, imamo, inače IBM ima 12 labova, ima 3000 uh, znanstvenika, mi imamo šest Nobelovaca u firmi. Nama su iz ovog područja uh, dostupni Nairobi, Johannesburg i Cirih. To su tri laba kogodi sa, sa fakulteta se hoće prijaviti, ide na Grade Minds IBM. Uh, biramo naravno najbolje. Uh, IBM plaća tri ili šest mjeseci internship. Uh, sve, putovanje, sve, se sve. sve. Smještaj. Uh, da, koju svi, svi koji studiraju. I e, sjedite u labu u Cirihu, i kraj nekog Nobelovca i smišljate, i ne samo nekakve IBMove produkte, možda rješavate problem nedostatka e, pitke vode na svijetu. Inču kao manja kompanija od IBMa, ali svejedno vrlo propulzivna. Za sada. sada. <laughs> da, nama isto znači u pokušaju ostvarivanja inovacijske kulture u tvrtki bio je dosta veliki ovako izazov znači kako da iskomuniciramo ko može sve sudjelovati u inovaciji. I stvari zaključak je bio želimo potaknuti svakog zaposlenika koji želi znači napraviti svoj doprinos, prezentirati svoju ideju, osigurati neku raspravu znači o toj ideji da to stvarno može napraviti. Imate li konkretan godišnji budžet koji lažete u inovacije što je presudno da se ta inovacija ostvari? In our company, uh, you know, uh, we invested in the last twenty years uh, 1.6 billion euro in Croatia stand alone, and uh, actually every year it's an average 18 million euros. And uh, actually, when we look at the investment uh, priorities, we actually have, uh, you know, I would say two main main areas. Uh, first, area is related to enabling the innovation in the country because. Uh, uh, you know that uh, without uh, telecommunication services, a lot of innovation services would never work. You know, like when we talk about Vault, about Uber, about uh, you know, navigation in mobiles, these technologies would not uh, exist if we would not innovate in the technological platforms which are available for the customers. You know, in the 1992, the daily traffic on the network uh, was 100 gigabytes per, uh, uh, per day. and uh today we actually are recording this traffic in 10 seconds you know this actually shows how our innovations are extremely important that actually they're contributing to the uh, uh evolution and innovation in the society in Croatia mi globalno imamo isto nekakve budžete znači mi smo zadnje dvije godine uložili oko milijardu dolara u tehnologije najčešće na u opremu i sve to što zapravo omogućuje našim ljudima da budu ajmo reći, inovativni za naše klijente. Ne? Jer zapravo mi imamo malo drugačiji, naš biznis je takav da mi zapravo pomažemo klijentima tako da smo puno uložili i ulažemo u to da, da znači dobimo ljude koji znaju AI, koji razumiju machine learning, digital i takve stvari. trenutno još nemamo toliko možda afiniteta ljudi koji su voljni iz Zagreba preći u Osijek, živjeti, promijeniti, znači ovaj, promijeniti jednostavnu lokaciju, ako imamo dobrih primjera ali ovaj evo kažem nadam se da ćemo nastaviti u tom smjeru i da će malo Osijek izrasti kao jedan a, dobar tehnološki centar i da će biti generalno atraktivniji kao grad i kao mjesto života i za za ljude iz Zagreba. Mi smo ti koji možemo pružiti određena financijska sredstva ili mentorship. Iz te perspektive vidim da možemo doprinijeti ta inovacija i razvoj velike kompanije mogu doprinjeti puno šire nego samo privlačenju svojih talenata. A kao jednu strategiju koja bi dodala nama velikim kompanijama, je najviše ono što doprinosi uh, je walk the talk. Znači, uh, pozitivna iskustva naših zaposlenika koji uh, to dijele dalje. Ja kao makroekonomist gledajući agregatne podatke ne bih baš rekla da su Hrvati posebice inovativni. Uh, Hrvatski potencijalni BDP raste stopom od između 0 i 0,2%. Već 27 godina, ne znam se to spomenuo, vodimo uh, da, da, svjetski, po broju potenata, uh, mislim da je nekih devet tisuća bilo prošle godine. A, a to je samo pitanje, dakle, kulture, da se, da, da, da se daju incentive, da se, da, se ljudima, da se ljudima daje onda prilika i da, da, da se na neki način upućuju na to. Ja, treba nam samo više, više prilika. Spomenuo se ove neke tvrtke koje, koje se stvarno ističu i koje su sad u nekim dijelovima čak i svjetski lideri. Uh, mislim da nam samo treba malo više poticati da nam malo malo više prilika. Mislim da u nekom svom DNA-u imamo taj jedan inovativni duh, ne? To je praktički pitanje koje možda ne traži subjektivan odgovor. Znači imamo naj svjetski indeks inovativnosti po kojem ono Hrvatska ajde iskreno nak spada u tu neku ispodprosječnu sredinu, mi smo među ono super lošim, ali recimo za Europu s obzirom na primanja jesmo ono na, na razini možda malo niže. Ali mi su, svakako kažem to trebamo njegovati, trebamo ohrabrivati. Ima u Hrvatskoj fantastičnih priča, znači vrlo inovativnih firmi, startupa koji ovaj stvarno unose jako lijepu promjenu da, da. kompanije. Znam, imamo neke super inovativne. Pa mi smo imali u poduzetniku godine pobjednike Infobi, Primac, Automobili. Pa to su super inovativne kompanije. Technics, koja je možda u tradicionalnoj industriji, ali ima ne znam koliko patenata. Tako da, mislim, imamo super primjera. Tako da, ljudi, ja mislim, kad ih staviš u prave firme, onda pokažu sav talent. Možemo se svi složiti da smatramo da inoviramo dovoljno i relativno efektivno. Međutim, ja ću pitanje postaviti ovako. Koji je onda direktno a ograničavajući faktor za vas u inoviranju što vam pomaže a što vam odmaže When we talk about the 5G which is the next wave of the infrastructure development you know uh, I'm I'm extremely positive because you know the technology like uh, You know, uh, driverless uh, uh, cars. You know, the e-health, uh, uh, e-government. Uh, you know, uh, the connecting machines with the with the uh, with the different uh, uh, you know solutions. This would not be possible without five G. And uh, I think it's the next wave of innovation we will we will see. And uh, you know, we continuously work on uh, building the right balance and the expectations so we could finance. And we can also present the. you know uh, uh, the case for our shareholders so they are interested to invest in Croatia. Nekad se čini u našem okruženju uh, da je brzina i količina inovacija nije uh, dovoljno brzo popraćena sa razvojem regulative, što nije samo u Hrvatskoj. Uh, i ta, tako da u, u tom kontekstu uh, zaista bi trebalo isto imati i dinamičke uh, regulativne okvire u kojima bi se uh, bila prihvaćena uh, inovacija uh, upravo zbog tog što je ona ili različita ili nova i ako ima potencijal uh, i bolja je apsolutno opromijeniti nešto bolje i u principu mislim da je to isto jedan od, od faktora koji bi mogli doprinijeti da porastemo na uh, skali inovativnosti kao nacija. Čini mi se da je ta kultura uh, ključna i ta kultura koja dozvoljava neuspjeh. Da to, je, to je ključ jer neko ko dolazi iz velike korporacije gdje se sve mora mjeriti, u svim velikim sustavima to tako ide i postoji nekakav measure of success, onda morate prihvatiti da imate nekakvu grupu ljudi koji će raditi, koji će potrošiti nekakve novce i neko vrijeme i na kraju ne uspjeti i da će se njihov neuspjeh neće tretirati kao neuspjeh, nego kao nešto pozitivno i kao nešto dobro. Ako je leadership takav da nije otvoren prema, prema inovacijama i prema idejama i to, onda ne vredi ni budžet ni ništa ako zapravo se mi nećemo ponašati da smo otvoreni. A isto tako i krive procjene. Prema nekim našim istraživanjima je ispalo da oni koji se eh, najviše eh, sami sebe u nekom self-assessmentu procjenjuju kao super spremni na disrupciju, kad, kad se išlo mjeriti po nekim objektivnim kriterijima, ispada da su najmanje spremni. Ne? Tako da često puta sad svi pričamo digitalizacija, ovo, ono, pa mi smo spremni, pa ovo, a zapravo ispada da kad ideš izmjeriti onda nema ništa. A s druge strane u Hrvatskoj recimo, mislim da nam još, još nemamo cijeli ekosustav. Još nam fale venture capital fondovi, još nam fale te neke, moraš imati venture capital, private equity, moraš imati korporacije koje su otvorene, koji rade svoje, ajmo reći male mini fondove i mini investicije i male timove da bi se to sve posložilo i onda uz regulaciju onda bi mogli imati pravo ono inovativno cijelo cijelo gospodarstvo zahvaljujem se svim panelistima hvala, hvala. hvala. hvala